Ostale susrete nećemo puno komentirati zato što i nije bilo nekih velikih iznenađenja. Vrh tablice i dalje pripada Dinamu. Mi dolazimo do košarke. Split je bio u gostima u budućnosti, rezultat 66:47. Pa riječi sam susret. A što reći, ma koliko se žuti tješili da je to bio, da to nije bio put bez nade, to je ipak bio put bez nade. Budućnost je prejaka momčad u ovom trenutku da bi na svom terenu dopustila da ih Splićani iznenade. Ono na što Split mora igrati, to je forte domaćih utakmica. Na njihovu nesreću, a na sreću hrvatske košarke, Zadar je pobijedio Radničkog u Zadru i sada se digao sa dna ljestvice, izjednačio se po broju postignutih pobjeda sa Splitom. I u sljedećem kolu, kad Zadar gostuje kod Solnoke u Mađarskoj, a Split dočekuje Radničko kući, moglo bi se puno toga riješiti. U slučaju pobjede Zadra u Mađarskoj, Mađari bi došli u tešku poziciju i vrlo vjerojatno ostali zadnji, čime bi hrvatska košarka, neću reći spasila jednog predstavnika, ali bi jednostavno se taj pitanje tko će sljedeće sezone igrati u ABA ligi preselio na domaće prvenstvo. Ukoliko ne, a sve su izglede da se to tako i dogoditi, da će konačnu odluku o tom posljednjem mjestu donijeti zadnja utakmica u Zadru, gdje se sastaju Zadar i Split. Zadar iz prvog susreta u Splitu ima prednost od 3 koša prednosti. Ukoliko pobjede, mislim da je onda Split zakovan za dno ljestvice, a ako pobjedi Split, i to pogotovo s 4 koša razlike, onda bi Split mogao preživjeti, a Zadar pasti na tu zadnju poziciju. Ali pričekajmo još sljedeće kolo. Već u četvrtak na Gripama gostuje Radnički, za vikend Zadar gostuje u Solnoki, bit ćemo puno pametniji i znaćemo šta je za očekivati u zadnjem kolu. Ja zapravo ovdje nemam nikakvo podpitanje, osim toga da pozovemo još jedan put sve voljne da dođu na Gripe. Na Gripama bude sjajna atmosfera. Sjajna atmosfera, to je ono što krasi Splita ove sezone, a to je i dobra igra na domaćim utakmicama. Na Gripama su padali veliki protivnici, da ne sad ne nabrajam od početka sezone, i Zvezde, i Cedevite, i Olimpije. Zašto ne vjerovati da na Gripama može pasti Radnički kad je već pao u Višnjiku i da Split praktično riješi to pitanje opstanka u regionalnoj ligi već sada u četvrtak. I evo za kraj naša zadnja tema, naš zadnji događaj, zasigurno možda i najatraktivniji. 22. ožujka u Zagrebu Maksimiru igra se utakmica između reprezentacije Hrvatske i Srbije. Dosta je tenzija oko same utakmice, oko karata. Misliš li da Hrvatska može pobijediti Srbiju? Pa Hrvatska po svojoj kvaliteti sasvim sigurno može pobijediti Srbiju. Međutim, smatram da je taj susret koji je više od samog susreta, više od samog nogometa, ujedno i velika opasnost. Naime, ono što bi trebalo biti ideja vodilja, to je ono što se događa na zelenom travnjaku za izbornika Štimca i njegove igrače. Ona reprezentacija koja se više posveti događajima na travnjaku, koja bude manje disperzirala svoju pažnju na sva okolna događanja, na ulaznice, na navijače, na povijest, na sve ono što ide neizbježno uz ovakav susret, ta će reprezentacija koncentriranija ući u susret i ona će sasvim sigurno imati više prilike da iskaže svoju kvalitetu. Pojedinačno gledano po igračima, Hrvatska zasigurno ima kvalitetnije igrače u boljoj formi, no nemojmo zaboraviti da igrači Srbije također igraju u velikim klubovima i da oni također dolaze sa sličnim motivom kakvog imamo mi. Prednost naravno je 35.000 ljudi koji će se naći na Maksimiru, no to ujedno može biti jedan veliki uteg na leđima igrača. Tako da vjerujem da izbornik Štimac pred ovakav susret veliki dio svog vremena koji će provesti s igračima mora provesti u psihološkoj pripremi. A on je tu gotovo jednako dobar kao Ćiro Blažević. Da, utakmice, kvalifikacijske utakmice odavno se nisu igrale u Splitu, osim one sa Gruzijom. Da li se možda Splitu trebalo dodijeliti neko domaćinstvo? Pa Split je trebao dobiti nominalno domaćinstvo utakmice sa Škotskom. Međutim, objašnjenje iz Saveza da je direktno iz UEFA traženo da se utakmica koja je proglašena utakmica u visokog rizika ne igra na Poljudu iz razloga što Poljud ne odgovara adekvatnim po svojim uvjetima, ne odgovara za organizaciju takve utakmice. Veliko je pitanje koliko je tu istine, je li doista iz UEFA traženo da se ne igra na Poljudu i u Osijeku u konačnici ta utakmica, no
ta ljubav ili taj nekakav čudan odnos između hrvatske reprezentacije i Splita datira već dugi niz godina, već od 97. godine, kad reprezentacija dugi niz godina nije igrala na Poljudu. Tako da mislim da se tu nešto mora napraviti, ne samo za dobrobit hrvatskog nogometa, nego od hrvatskog društva u cijelosti. Činjenica je da je Hrvatska centralizirana po tom pitanju i da se sve veće predstave, sve što se događa, događa u Zagrebu, a to nije dobro jer bi trebalo da hrvatska nogometna reprezentacija pa i sve ostale reprezentacije igraju i u drugim centrima, pa i u manjim gradovima. Zašto? Ne sjetiti se utakmice primjerice u Osijeku zadnje gdje je bila sjajna atmosfera, gdje je gradski vrt bio pun, gdje se reprezentacija osjećala baš kao na pravom domaćem terenu. Ako se to tako može organizirati, zašto HNS sa velikom količinom novaca koji ima na raspolaganju ne pomogne i tim manjim centrima da na neki način prebrode nedostatke koje imaju? Da, dosta je problema u hrvatskom sportu, no dosta je i pozitivnih priča. Tomo, tebi ću se zahvaliti na gostovanju u našoj rubrici Novinarska posla. I što drugo da ti zaželim nego puno sportskih i zanimljivih priča. Hvala puno i hvala i vama što promovirate sport na ovaj način sa emisijom koju upravo vaši gledatelji gledaju i nadam se da će i ona doprinijeti da taj naš sport svakim danom izrasta u sve bolji i bolji, bude sve kvalitetniji i kvalitetniji i na koncu da što više djece se bave sportom. Puno ti hvala. Hvala na gostovanju.